Dragi Martinčani, Martinčanke, dragi Martinčani, uvaženi gosti, dobro vam večer svima. Božić. Božić je nadahnuće i proslava ljubavi. Božić je zahvalnost za ljude u našim životima i radost kad ste zajedno s ljudima. Božić je u nama i dolazi po nama. Božić je dijeljenje i davanje. Upravo koristim ovu posljednju rečenicu da najavim 12. božićni koncert Tamburaškog orkestra Janko Stjepušin, koji vam darujemo od srca. I ove godine dovodi vam jedan od najboljih orkestara ne samo u našoj županiji, nego u Republici i šire. Mene osobno veže za taj orkestar velika ljubav, jer u tom orkestru sam ja počeo svoj hod po svijetu s tamburom. I još jedan detalj, u tom orkestru danas sviraju i neki od onih koje sam ja počeo učiti svirati, što mi je posebna čast da se to evo dogodilo, da djeca tu baš od nas učestvuju u tom velikom orkestru. A sad ćemo ga predstaviti. Dakle, Gradski tamburaški orkestar Ivana Gorana Kovačića Sisak osnovan je krajem 2021. godine u sklopu folklornog ansambla. Svoj prvi cjelovečerni koncert održali su u 3. mjesecu ove godine i pod nazovom Od tradicijske do umjetničke glazbe. Ja sam bio na tome koncertu, mislim da je bio fantastičan. Na 30. smotri, slušajte ovo, tamburaški orkestar i sastava u organizaciji Hrvatskog sabora kulture osvojili su 2 zlatne plakete u kategorijama folklornih orkestara i koncertnih sastava. U obje kategorije osvojili su i najveći broj bodova od svih sudionika. Danas Gradski tamburaški orkestar broji 20 aktivnih svirača. Od osnutka orkestrom dirigira, a jedan je od osnivača profesor Franjo Pečarić. Večeras se predstavljaju skladbom Dragutine Hruze na Sauniku, Adalberta Markovića, Križevačka suita, prvi stavak Alea Kestena, Emil Koseto, Dorica Pleše, Siniša Leopold, Božić Bili, Franjo Pečarić i Gradski tamburaški orkestar Ivan Goran Kovačić. Izvolite. Thank you.
20. stoljeće, izuzetno zaslužan za tamburu, tamburašku glazbu i tamburašku literaturu, što je najvažnije. Rođen je 1861. upravo u 12. mjesecu, datum nije utvrđen 27. ili 29. 12. ali eto, uskoro će mu biti rođendan. Orkestar koji nosi ime Janko Stjepušin osnovan je 2012. godine. Već puno znate i puno je vremena prošlo i ja ću se samo osvrnuti na ono što smo učinili ove godine. Iz vlastitih sredstava obnovili smo dodijeljen nam prostor za vježbanje i inventar. Zahvaljujem općinskom vijeću općine Martinska Ves na ustupanju prostora na korištenje. Za rad orkestra zaslužni su župan gospodin Ivan Celjak, načelnik gospodin Stjepan Ivoš, pročelnica gospodična Maja Šikić, tajnik našeg orkestra gospodin Darko Lipovac, Marija Čleković, vokalna solistica koja će nam večeras pjevati. Moram tu naravno spomenuti i našu ravnateljicu osnovne škole, gospođu Vericu Pleša, zatim Ružicu Čakširan, čiji smo prostor koristili dok nismo imali svoj u domu za starije i nemoćne, i druge ljude koji su nam pomagali. Na kraju, hvala vama koji ste došli na naš 12. bošnji koncert, koji je iz objektivnih razloga kraći nego što ste mislili ili navikli. Bolest ne pita, pa nam se nisu svi pozvani odazvali. Hvala naravno i našem Marijanu Ričkoviću koji dolazi iz Popovače i koji je bio jedan od prvih pjevača koji je pjevao sa našim dečkima dok su još bili klinci. Svima vama želim sretan Božić, puno sreće i blagostanja u novoj godini i neću reći šta ćemo svirati na kraju, zato što slijedi naši gosti iz naše Tišine Erdetske koji će zajedno s nama izvesti tri pjesme. Svim na zemlji, danas se čuje i pod svjetlom. Sjajne zvijezde, da ne govorim dalje. I iza toga nastupa tamburaški orkestar s pjesmama Radujte se narodi, Narodi nam se, Vezak vezala Hrvatica mlada, Milost, U to vrijeme godišta, Veseljeti navješćujem i to neću reći šta je još zadnje, to ću reći na kraju. Pa šta reći nego još jednom hvala vama svima koji ste stigli. Posebno bih se zahvalio ovdje našoj Ivanki Roksandić koja je delegat naših župana. Pozdravite župana puno,
Hvala, zahvalnica mu stiže. Negdje je kod mene doma ostala. Pa vi ostali koji ste nabrojeni nećete i dobiti, jer neke imam tu, nema smisla da dijelim, a ne mogu podijeliti svima, pa se ja u to ime ispričavam. Ud Tišinčani i Tamburaški orkestar Janko Stjepšin. Thank you.
Idemo dalje, dolazi Marija Čleković, članica folklornog ansambla Petrinčica iz Petrinje, da nam otpjeva nekoliko pjesama. Svaki narod
grane. Thank you.
Darujemo vam pjesmu Šime Jovanovca Sretan vam Božić Hrvati. Naš Marijan i tamburaški orkestar Janko Stjepušin Martinska Vesa. Hvala.
ovo, a nje veće, kad pale se prve svijeće, kad rijeka misli poteče, Isusa zasja od sreće, na pragu Panjeg slavlja, i stari zvonik se javlja, u slavu Boga i roda, sa Kristom se rađa sloboda. Sretan vam Božić Hrvati, sreća neka vas prati, a ova godina nova podari želje i snova. Sretan vam Božić Hrvati, sreća neka vas prati, a ova godina nova podari želje i snova. Kad pale se prve svijeće, kad rijeka misli poteče, Isusa zasja od sreće, na pragu Panjeg slavlja, i stari zvonik se javlja, u slavu Boga i roda, s Kristom se rađa sloboda. Sretan vam Božić Hrvati, sreća neka vas prati, a ova godina nova podari želje i snova. Sretan vam Božić Hrvati, sreća neka vas prati, a ova godina nova podari. Koncerta, hvala svima, molim učesnike da se okupimo ovdje, da se fotografiramo sa našim načelnikom, sa gospođom Ivankom, našim veličastim, gospođom Vericom, pa da imamo za uspomenu. Pa vas molim, dođite ovdje gore pa se smjestimo. Inače, vam želim svima još jednom sretan Božić i hvala na dolasku. Posebno se zahvaljujem orkestru koji je evo našao u svom popunjenom dnevnom zadatku, evo vremena da nam se predstavi. Hvala Franjo, čestitam još jednom na svim vašim dostignućima. Hvala lijepo.